Daj nam da sinovi budu kao biljke što rastu od mladosti svoje, a kćeri naše kao stupovi ugaoni. Psalam 144. 12. redak. Božje obećanje roditeljima. Izvađeni smo sjekačem istine kao grubo kamenje iz kamenoloma svijeta i smješteni u Božju radionicu. Onaj koji ima iskrenu vjeru u Krista kao u svojega osobnog spasitelja, otkriće da istina radi za njega. Njegova vjera je vjera koja radi, a vjera radi po ljubavi i čisti dušu. Gospodin Isus je platio otkupninu za nas, dao je vlastiti život da oni koji u nj vjeruju ne propadnu, nego da imaju život vječni. Oni koji prihvate istinu vjerom, nosit će svjedočanstvo o vjeri kojom žive. Neprestano će se usavršavati gledajući u Isusa koji je začetnik i dovršitelj naše vjere. Mi je ne možemo stvoriti, ali možemo biti Kristovi suradnici u poticanju njezinog rasta i pobjede. Kristov rad u srcu ne uništava čovjekovu snagu. Krist usmjerava, snaži, oplemenjuje i posvećuje sposobnosti duše. Osobnim poznanstvom s njim osposobljavamo se da predstavimo njegov karakter svijetu. Ivan kaže: a svima koji ga primiše dade vlast da postanu djeca Božja, onima koji vjeruju u njegovo ime. Ivan 1. poglavlje 12. redak. I još jednom, uistinu svi mi primismo od njegove punine, milost za milost. Redak 16. Krista treba predstaviti u kućnom krugu. Otac i majka snose veliku odgovornost jer će se smatrati odgovornim za davanje ispravnih pouka svojoj djeci. Trebaju im se obraćati ljubazno, trebaju biti strpljivi, paziti na molitvu i moliti Gospodina da oblikuje dječja srca. Međutim, dok mole Boga da oblikuje dječje karaktere, majke i očevi trebaju izvršiti svoju dužnost i svojim potomcima prikazivati živu sliku božanskog uzora. Bog neće prihvatiti nasumičan posao iz vaših ruku. Vaša su djeca Božja baština i nebeski anđeli gledaju jesu li oba roditelja i njihova djeca Božji suradnici u izgradnji karaktera prema božanskom uzoru. Obilje Božjeg mira i blagoslova želim svima u novom danu.